čovjek kojemu je obitelj full važna i koji nikada ne odustaje. Dogodila mi se kao šamar. Odjednom je ušla u moj život. Ja sam radi politike bio premješten iz gimnazije gdje sam radio 14 godina, baš konkretno i direktno radi politike. I kad su mi probali objasniti da se ništa ne mijenja, da ista plaća, samo druga škola, ništa nisam napravio loše. Dakle, shvatio sam da politika duboko ulazi u naše živote i da se moramo boriti. Ja prvenstveno radi svoje djece, radi moje Marte Lucije, radi moje supruge Danijele. Nisam bio nikakav sad huligan. I ja mislim da je to jedno važno razdoblje u mom životu koje mi je danas na koncu pomoglo u nekoj dimenziji odvažnosti, u nekoj dimenziji hrabrosti. Ne bih nikada zanijekao to doba moje mladosti. Treba vjerovati u poštenje, u pravu toleranciju i pravu otvorenost. I mislim da je stvarno sazrilo vrijeme da pokažemo da je došlo to vrijeme. Da je došlo vrijeme otvorenih računa, da je došlo vrijeme gdje ćemo pokazati da istinski prihvaćamo onog drugoga bez obzira na njegove različitosti. I mislim da je to ono što ja donosim Rijeci. Dakle, energiju, poštenje i slobodu struke. Ključno je da ću morati napraviti dubinsku reviziju i ući kompletno u financije grada. A onda ćemo tek vidjeti kako u stvari stojimo. Biću prvi gradonačelnik koji će dati Riječanima da kroz e-referendum koji će za mene biti obvezujući, sami odlučuju što će raditi sa svojim novcem, što ćemo obnavljati i što ćemo graditi u gradu Rijeci. Riječani točno znaju što sa mnom dobivaju i mislim da je to jako bitno. Dakle, mislim da nije dobro kada ljudi govore nema nikakvog svjetonazora, nema ničega. Ne, pa sve je bitno. Dakle, ali je važno da bude sve otvoreno od financija pa na koncu i do svjetonazora i da ljudi točno znaju što s nekim dobivaju. Mi koji se bavimo politikom, moramo biti spremni na takve kritike i na kritike one koje nisu baš dobronamjerne, no kada preuzmemo odgovornost za vođenje Rijeke, vjerujem da ćemo i to promijeniti. Ja nemam problema s ljudima. Dakle, nemam ja problema ni s aktualnim gradonačelnikom Obersnelom. Mislim da svatko od nas daje ono što može dati. I mislim da je iluzorno kada vi tražite od nekoga da da nešto što on ne može u stvari dati, tako i u političkom smislu. Njega su birali građani Rijeke, dakle on ima legitimitet. Ja mislim da kao gradonačelnik, pa nije moj posao da se ja razumijem na koncu urbanizam, arhitekturu ili da mijenjam žarulje po korzu, pa je li tako? Znači, nego tvoje je da osiguraš da sistem bude pošten i da ljudi se dobro sjećaju, da niko nije u strahu, kužiš, da ljudi rade svoj posao. Korzo je srce Rijeke, korzo je život, korzo je živost. Korzo je dobra energija, korzo je one naše kave, dnevne, druženja, susreti s prijateljima, poznanicima i korzo je centar, skoro bih rekao centar svijeta. Učinit ću da Rijeka bude grad u koji će mladi ljudi i mlade obitelji dolaziti živjeti. Grad mora biti jednakih prilika za svakoga. Moraju ljudi moći nakon sjajnog sveučilišta koje imamo ovdje u Rijeci dobiti posao u gradu, zaposliti se, uvjeti za stanovanje moraju biti adekvatni i onda na koncu i vrtići. Imamo oko 300 klinaca svake godine koji ne mogu se upisati u vrtiće. Marko Filipović, čuvar Obersnelovih papira, doktor Štimac, koji se predstavlja kao nezavisni, i Josip Ostrogović, HDZ, koji nema šanse odnju Rijeci. Pa to je san svih Riječana. Dakle, da se dogodi Kantrida, ja mislim da taj koji bi napravio Kantridu mogao bi gradonačelnik do smrti. Kantrida je najljepši stadion na svijetu, ogromna emocija, ogromna energija i bio bi ponosan da uspijem sa svojim timom dovesti investitora i da napravimo Kantridu. Ponudit ćemo jedan zanimljiv program, ono od vrtića do rekreacije za naše umirovljenike. Ponudit ćemo Riječanima jedan rekreacijski centar gdje će moći doći da im sport bude dostupan, da mogu normalno trenirati. Danas mi na štandu došla jedna umjetnica, slikarica koja je u mirovini i kaže ona: Marine, prešla mi je 3000 kuna za 50 kuna mirovina i odmah mi je autobusna karta digla se praktički 100%. Kaže, pa je li to u redu? I to je nedopustivo. Naši beskućnici, ljudi koji su siromašni, ljudi s više djece, naši umirovljenici, bit će mi ono maksimalno u fokusu. Sama pojava nekoga, ono što je on govorio, radio, djelovao, da birači će se poistovjetiti, da će znati da li za nekih riječi je možda su samo neke floskule ili obećanja, da nam je mama na vlasti 30 godina i da je najviše volimo, dosta je. Marine, živit ćeš ovaj život na takav način da
kad doživi starost, ako Bog da, sigurno neću biti jedan od tih ljudi koji će govoriti da sam ovo drugačije, da sam on. Nemojte ostati nikako doma, u životu je važno da ne budemo samo heroji dnevnih boravaka i na koncu to je građanska odgovornost i građanska dužnost. Izađite na izbore.